Hrvatska protiv Brazila na kultnom Anfieldu. Generalna proba za svjetsko nogometno prvenstvo 3. lipnja protiv jednog od glavnih kandidata za naslov prvaka. Čeka se potvrda saveza, a izbornik Dalić čeka dan kada će reprezentacija stići u Split. Ako pitate predsjednika Hajduka, za to još nema uvjeta. Antonio Vuksanović. Da, naša špica Mandžukić uvijek je bio na broj 20. Profesor Dalić na predavanju pod nazivom Kako sam osigurao Rusiju. Meni je glavni cilj bio da prvo vrijeme ne primimo gol. Ostali treneri upijali su svaku riječ izbornika koji je u samo 3 utakmice preokrenuo reprezentaciju i zbog kojeg na svjetsku smotru ide s visokim očekivanjima. Mi smo uvijek ambiciozni, uvijek hoće biti svjetski prvaci i ja to poštujem. Izbornik je u Split došao sam, kao gost predavač. Kada će kao izbornik s reprezentacijom? Ako Bog da, uskoro. Nije moje da ja odlučujem, nije moje da ja određujem i niti ja imam tu presudnu ulogu, ali moj je cilj da reprezentacija dođe na polje. Ali iz Hajduka taj scenarij ne vide tako skoro, barem dok su ovako zategnuti odnosi kluba i saveza. I uvijek vjeran svom rodnom Splitu. Posljednji put kada je Hrvatska bila na Poljudu, prije 2,5 godine, dogodila se svastika. Mi smo rekli da je Poljud stadion koji će vrlo rado ugostiti hrvatsku reprezentaciju kada se to za to stvore preduvjeti. U ovom trenutku smatramo da ne postoje preduvjeti. Kada oni budu bili, mi smo uvijek spremni za razgovor i dijalog. Reprezentacija neće na Poljud, ali hoće u SAD, pa i na kultni Anfield. Kao generalna proba za svjetsku smotru poslužit će moćni Brazil. Početkom lipnja na stadionu Liverpoola još se samo čeka službena potvrda. Sada je prvo Amerika, turneja, 2 utakmice, najvažnija za nas. A mi ćemo onda, kad sve to skupo prođe, napraviti pravi plan i program. Pozivnice za mega susret s Brazilom, ali i za svjetsko prvenstvo, pišu se diljem Europe. Kramarićeva 2 pogotka, Rebićev, Milićev, raspucani su Hrvati, ali Dalić ne žuri s odabirom. Ja neću govoriti nikim imenima sada, ja znam da svi očekujete vi sada od mene neke stvari, ja o tome neću govoriti, ja imam svoj put, svoj način rada, svoje razmišljanje i to čuvam za sebe. Prvo se sa svima mora sastati. Već sutra nakon Splita Dalić putuje u Madrid kod Modrića, Kovačića i Vrsaljka.